svima, ja sam Sandi, a danas pričamo o jednoj od najvažnijih tema u biciklizmu, to je bike fitting. I zato sam ovdje kod Jurija Segina, koji je stručnjak u postavljanju bicikla. Bok svima, ja sam Juraj Segin, u biciklizmu sam već dugi niz godina, nekad sam se i takmičio, sad je to više na rekreativnoj razini. Završavam kineziološki fakultet i evo odlučio sam se usmjeriti prema bike fittingu, biomehanici. To je područje koje me jako zanima, pa želim to svoje znanje prenijeti i pomoći drugima. Dobro, onda objasni zašto je bike fitting bitan, zašto moramo bicikl prilagoditi svojim nekim dimenzijama. Pa bike fitting je u biti dosta tabu tema kad se o njoj priča. Većina ljudi misli, a meni je dobra pozicija, ništa me ne boli na biciklu, super mi je pozicija. To baš i nije tako. Zapravo se ljudi odlučuju na bike fitting tek kad nastanu neki problemi, kad nastanu neki bolovi, a 80% ljudi vozi bicikl u nekakvoj krivoj poziciji. Ne, ja mogu potvrditi da godinama vozim bicikl i nikad nisam napravio bike fitting. Iskreno me zanima kolika je moja pozicija dobra ili loša. Ovo su sve bile neke... Podešavao sam bicikl godinama onako kako ja mislim da je to dobro. Nisam imao nekih bolova, ali jednostavno želim vidjeti koja je razlika između nekih mojih postavki koje su nastale iterativne, koja je razlika između postavki kad to postavi neko koji je stručan u bike fittingu. Znam da nisam jako fleksibilan, utječe li to na postavke ili se može zanemariti na neki? Pa svakako da utječe, znači princip po kojem ja radim bike fitting, prvo prođemo kroz nekakvih 20 testova gdje gledam čisto antropometriju tijela, opseg pokreta u pojedinim zglobovima koji su nam bitni za vožnju bicikla i onda vas u biti s tim svim testovima namještam na bicikl i po tim testovima prilagođavamo bicikl zapravo vozaču. Čekaj, znači hoćeš reći da više neće biti aerodinamičan? Ne mora znači. Sve one pozicije koje ja stavljam na Instagram, to otpada. Vidjet ćemo kad napravimo fitting. Kad radimo bike fitting, krećemo sa nekakvim pre-fit assessmentom i samim razgovorom sa biciklistom da uvidimo kako on vozi, koliko vozi, koji su njegovi prioriteti u vožnji i sve one neke što se vama čine možda nebitne stvari. Nakon toga kreću razni testovi gdje provjeravamo antropometriju bicikliste od znači širine sjednih kostiju koja nam je bitna za poslije za širinu sjedala. Ok, znači tebi je širina sjednih kostiju 138, što je u biti dosta široko. Bitno je reći sad, ljudi misle, znaš, ja sam mršav, imam uske sjedne kosti. Ne, sva istraživanja su pokazala znači da širina sjednih kostiju nema nikakve veze sa bilo čim ostalim. Znači, neko koji je užasno visok može imati užasno uske sjedne kosti koje jako nizak može imati užasno široke. Znači, razlika je samo između muškaraca i žena, da žene imaju dosta šire sjedne kosti nego muški. Da ne kažete da mlatim praznu slamu, šta sam vam rekao u onom Q&A-u prošli put? Nije toliko bitan još oblik sjedala nego ta širina i širina nema veze s fizičkom građom. Ne, to već da ima pojma. Što je kod tebe sad vrlo bitno. Znači, tvoja širina sjednih kostiju je 138 mm. Ti imaš sic 130 mm. Što to znači? Ti sjediš ovdje. Znači, u biti tebi sic uđe između sjednih kostiju. Znači, to ne može biti ovaj. To ne može biti ovaj. Znači, trebamo kod tebe na tu širinu sjednih kostiju, moramo ići na sic 150 i šire. A bio mi je drag. Opseg pokreta u pojedinim zglobovima, zatim nekakve specifične stvari, da li su noge takozvane X ili OX, kakva je postura stopala, da li je stopalnik svod povišen, spušten. U biti jako puno testova koje nam kasnije jako puno pomognu da posložimo biciklistu na bicikl. Sa strane, vidiš sad recimo koliko ovdje ima, koja ovdje rupa i ovdje. Znači to nam je prazan prostor. I kod svakog okretanja pedale, ako je potplat cipele ravan, znači tebi automatski noga kolapsira lagano prema dolje. I to će se vjerojatno vidjeti da će ti koljeno blago ići prema unutra kod svakog potiska na pedalu. Blago unutra. S ove moje strojarske strane, svaki pokret koji je nepotreban generira određenu toplinu, toplina je izgubljena energija, što znači da gubite vate. To nije dobro. Se pomaknuti sa strane. Da, vidiš da nema nekakve prve velike razlike između ovog. Znači, u biti vjerojatno ćemo trebati staviti nekakve uloške.
S čim mi čovjek reći da mora u ortopedu ići, ej? Što će mi čovjek odbiti? Primaš privatnost lopatica. Znači, mi smo tu na nekakvih 62 stupnja, što je po istini dosta loše. Recimo, za primjer, Meštevića koji je tu imao oko 75 stupnjeva, znači ima 15 stupnjeva. Ok, znači našli smo zašto je Meštrić brže, nije do treninga, nego je... Čovjek je fleksibilan, rodio se takav, nije do treninga. Daj mi reci da li to mogu povećati nekim istezanjima ili... Tako je, da. Tu se sad opet javlja kod dosta ljudi, ja kažem treba se istezat pa će to biti bolje. Onda mi kažu, a meni je trener rekao da je istezan, da se ne trebam istezati, da nije istezanje dobro. Mi tu govorimo čisto o istezanju radi postizanja veće mobilnosti, veće pokretljivosti, većeg opsega pokreta koja je sigurno učinkovita, znači to istezanje da. Tu imamo kut od 116 stupnjeva, što je onako već dosta. Koja je mjera bitnija? Na biciklu nam je u biti ova mjera bitnija, jer nam je ovu mjeru automatski povezujemo sa indirektno ju povezujemo sa visinom volana. Mm-hmm. Jer što je znači volan višlji, tu imamo manji kut na biciklu i u biti nas ona limitira, ona nam limitira visinu volana. Znači možda će ipak biti aero nakon ovoga. Pa vjerujem da ćemo moći dosta aero poziciju složiti. Kada to završimo, uzimamo sve mjere bicikla s kojima je čovjek došao, kako bi se uvijek mogli vratiti na onu poziciju početnu, koja je u većini slučajeva zapravo nije dobra. Zatim krećemo sa podešavanjem klitova na pedalama, to nam je prva točka gdje namještamo poziciju klitova napred-nazad, odnosno u odnosu na kosti stopala. Usporavaš i ostaviš opet nogama. Staniš napred, sad smo već u boljoj poziciji, znači još malo bi klit treba ići prema iza i više sad ovaj luft, znači treba još složiti da je podjednak na obje strane. Zatim lijevo-desno da bi imali određeni luft sa obje strane. Kada podesimo totalno, znači završimo sa pozicijom klitova, možemo krenuti na visinu sjedala gdje tražimo određeni kut između zgloba nožnog zgloba, sredine koljena i glave bedrene kosti. Reci mi, sad mjerimo kut koljena. Tako, znači mjerimo kut između glave bedrene kosti, centar koljena i zgloba dolje, tašice zgloba. Znači taj kut, tražimo kut između 25 i 35 stupnjeva bi bio idealan kut. Ja uvijek tražim, znači 30 da dođemo na nekakav idealan, dok možemo postići taj idealan, tražimo idealan. Možda će vas zbuniti sad 30 stupnjeva, znači to bi bilo 150 stupnjeva bi bio ovaj kut. 30 stupnjeva je recimo da povučemo jednu paralelu sa nadkoljenicom i znači odstupanje podkoljenice od te ravne. Znači ovaj kut je... Tako, to bi bilo 30 stupnjeva. Znači taj kut bi trebalo biti između 25 i 35 stupnjeva. Nemoj to da pitaš sad će mi matematika, sad će mi geometrija u životu. Eto da ti treba, hoćeš postaviti, svi strati geometriju. Kada i tu poziciju završimo, možemo krenuti na drugo podešavanje sjedala, to je onaj fore-aft poznati ili podešavanje sica napred-nazad, koji je dosta bitan, a zapravo ga ljudi pogrešno shvaćaju jer ljudi kažu a malo mi je dugačak bicikl, budem povukao sjedalo napred, što je jako, jako krivo. Znači, pozicija sjedala nam ovisi isključivo o tome kako gazimo na pedale. Zato treba dobro podesiti sjedalo da bi koljeno bilo u odgovarajućoj poziciji i da bi pritisak na pedalu prilikom svakog okretaja bio što ispravni. Pada u biti blago iza vrha kurba. Znači, tražim da vrh koljena pada na vrh kurba, što mi znači da centar koljena pada na osovinu pedalu. Mi sad vidimo koliko je on u biti recimo nekakvih 5-6 mm iza vrha kurbla, znači trebali bi povući sjedalo nekakvih 5-6 mm prema naprijed.
Tek kada završimo to, možemo reći da smo završili cijeli segment oko visine sjedala, pomaka sjedala napred nazad i znači klitova na pedalama, te taj dio više ne diramo. Zatim krećemo na poziciju volana, gdje znači stavljamo jednu podešavajuću rulu volana s kojom možemo micati volan napred, nazad, gore, dolje, dok ne dođemo do pravilne pozicije. Prvo po visini, tu možemo štelati, možemo i po dužini, okretati volan i s njom nam je puno lakše odrediti pravu poziciju. Tu smo na 110, znači to je isto. Znači, čak i u ovoj poziciji se mi čuvek dobar. A ova pozicija je relativno već, ajmo reći, dosta niska. Nemam neku visoku poziciju, što znači da će, kad spojimo bike fitting i aerodinamiku, dobit ćemo neki optimum. Znači, ipak budemo aerodinamični. Da. Možete dalje. Sad idemo radikalno produžiti poziciju. Koliko smo sad milimetara? Bili smo na 110 milimetara, sad smo stavili na 140, znači za recimo 3 cm smo produžili. Znači to su oni ekstremi koji profesionalci često ganjaju. Automatski vidimo koliko se on povukao napred, ramena su puno uvječenije, ajmo tako to reći, i teže ćemo se biti voziti na biciklu. Možemo se sad vratiti recimo na ulicu od 80 mm. Sad smo jako kratki za neku cestu. Znači opet nije dobro, ako vidiš odmah mu se, znači leđa su mu se skvrčila, nadlaktice su se dosta povukle pod tijelo, ruke su dosta ravne, znači sve nekakve neravnine od podloge amortizira sa ramenima i dođe će do bolova u ramenima. Jako se sjećam skrčeno, u gornjem dijelu tijela se sad osjeća jako skrčeno. Tu si skrčeni, a čim znači odemo napred, znači to je najjednostavnije objasnim iz ovog, ovo kad smo predugački, do tu dok smo prekratki, znači optimum i nekoj sredini. Možete sad pustiti da stavimo tu optimum poziciju, znači što smo rekli nekih 110 mm. Znači sad imamo lijepu krivulju leđa, ramena su nam dosta opuštena, znači imamo blagu fleksiju u laktovima da možemo aktivizirati sve neravnine. Kada taj dio završimo, imamo još znači prednji plan koji nam je jako bitan, pogotovo kod nekakvih takmičara, ljudi koji paze na vate, zato što je to jedna znači segment iskoristivosti snage zbog koljena. Kada vidite nekog ispred sebe, najčešće ga možete od iza vidjeti i vidite da mu koljena plešu lijevo desno. Znači automatski on gubi jako puno snage prilikom svakog okretaja pedale, zato tu brinemo o ulošcima određenim u cipelama. Sad ovdje vidimo, znači dok cipele nisu pravilno postavljene, možete vidjeti desno njegovo desno koljeno, kako blago kod potiska, znači kad ide od najviše točke prema najnižoj, lagano se približava rame. To je znači radi nekakvu blagu elipsu u kojoj vidimo da znači gubimo snagu. Postoje nam ulošci raznih visina, ajmo to tako reći. Recimo ovo je nekakva srednja visina stopala koja Sandiju i treba, koju smo vidjeli tamo na ploči oni, dok smo mjerili, dok postoji ulošci recimo koji su puno viši, ne znam koga sad to možete vidjeti na kameri, ali evo ovdje se vidi da je to ispupčenje puno više. Znači, vidimo da su sad koljena, kad smo podstavili cipelu pravilno, koljena apsolutno ravno idu, znači gledamo čašicu koljena koja ide gore dolje i ona je skroz ravna. I kada to sve završimo, to je u biti znači zadnji segment, završili smo cijeli fitting i spremni smo za vožnju. Bike fitting smo više manje završili, stavili smo novo sjedalo. Osjećaj na biciklu je totalno drugačiji, puno je udobnije. Ovo sjedalo je puno šire nego je staro sjedalo bio. Ja sam bio uvjeren da mi treba usko sjedalo, na kraju ispalo da mi treba dosta široko sjedalo. U sprinterice smo stavili umetke, koljena se puno ljepše ponašaju, ne šeću prilikom pedaliranja. Razlog između pozicije prije i poslije bike fita, da li je ovo bila neka radikalna promjena ili su promjene koje inače radite čak i nešto veće od ovog. Jer za mene osobno je ovo bila, ovo je dosta velika promjena, osjećam se dosta udobnije na biciklu i što mi je najbitnije nisu mi jako dirali ovu poziciju, ostao sam u dosta, ajmo reći, trkačoj poziciji, ali mi je još čak i udobnije nego prije. E sad, da li je to velika razlika ili... Pa, kad uzmem nekakav prosjek što radim, ovo je u biti
ispod prosjeka, nismo previše mijenjali. Znači, dosta ovisi o tome kakva osoba je došla na bike fitting, da li je to došao totalni rekreativac koji je tek ušao u svijet biciklizma, kod njih su obično promjene velike, ali ne znam, znao sam najviše, mislim da mi maksimum je do 5 cm sam dizao sit, što je ono užasno puno. Dok ove ostale promjene sve u biti u nekakvom ispod prosjeka, bih rekao kod Sandija, što se vidi, znači kad god dođe neko ko je dosta aktivan u biciklizmu, a ko još imalo pridaje pažnje svoje poziciji, to su znači ovakve nekakvi pomaci do nekih 5 mm do 10 mm u svemu, a kasnije znači može biti svakom svega. Samo bih htio napomenuti da se ja bavim biciklizmom nekih 10-11 godina i ova pozicija s kojoj sam ja došao tu je nastala nekakvim iterativnim procesom. Kroz 10 godina sam pokušavao, mjerio, pogledao 1000 videa na YouTube-u i dalje nisam uspio pogoditi idealnu poziciju, dalje je tu bilo dosta promjena. Znači neko ko se ne bavi dugo biciklizmom i ko nije pokušao 1000 različitih pozicija, vjerojatno će imati puno goru poziciju u početku nego sam imao ja. Zato su ovo sve stvari koje možete doma pokušati napraviti, možete postaviti neku osnovnu poziciju, definitivno možete sami. Ali ove detalje koji su strašno važni, sigurno ne možete sami. Ja sam pokušavao 10 godina i nisam uspio, tako da dođite, napravite profesionalni bike fitting, tijelo će vam biti zahvalno. I ako uspijete bilo koju ozljedu spriječiti, ovo je najbolja investicija koju možete imati u biciklizmu. Ako vam se sadržaj svidio, pretplatite se na kanal, lajkajte, dijelite i vidimo se u sljedećem videu.